أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Onima koji u nevidljivi svijet budu vjerovali i molitvu obavljali i udjeljivali dio od onoga što im mi budemo davali. I onima koji budu vjerovali u ono što je objavljeno prije tebe i onima koji u onaj svijet budu čvrsto vjerovali. Njima će gospodar njihov na pravi put ukazati i oni će ono što žele ostvariti. Poslanik vjeruje u ono što mu se objavljuje od gospodara njegova i vjernici, svaki vjeruje u Allaha i meleke njegove i knjige njegove i poslanike njegove. Mi ne izdvajamo ni jednog od poslanika njegovih i oni govore, čujemo i pokoravamo se, oprosti nam gospodaru naš. Tebi ćemo se vratiti. Oni koji molitvu obavljaju i dio od onoga što im mi dajemo, udjeljuju. Oni su zbilja pravi vjernici. Njih počasti i oprost i obilje plemenito kod gospodara njihova čekaju. O vjernici, odazovite se Allahu i poslaniku kad od vas zatraži da činite ono što će vam život osigurati. I neka znate da se Allah upliće između čovjeka i srca njegova i da ćete se svi pred njim sakupiti.